Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje Ozračne panorame. Medijsko-baštinska skupina Viški kadrovi osnovne škole Vis ističe se predani radom na očuvanje kulturne baštine i razvoju filmske umjetnosti među mladima. Kroz dokumentarne i igrane filmove te reportaže učenici uspješno povezuju suvremene medije s bogatom poviješću i tradicijom otoka Visa. Skupinu vode učiteljica Silvija Bajsić-Batinić i Željka Bulajić. Skupinu uglavnom čine učenici koji su od prvog razreda sudjelovali u dramskoj skupini, a s vremenom su, kako su odrastali, razvili interes za film i medije, pa su tako i nastali viški kadrovi. Da vidimo tko su oni. Poseban uspjeh ostvarili su filmom Nasrid Kulfasi, s kojim su sudjelovali na 63. reviji Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece, održanog u listopadu 2025. godine u Metkoviću. Talent i predanost malih autora prepoznati su na državnoj razini. Film je osvojio prvo mjesto prema odluci stručnog žirija, te treće mjesto prema odluci Dječjeg ocjenjivačkog suda. Tema filma Nasrid Kulfasi prikazuje izazove svakodnevnog života na otoku, osobito ovisnost otočana o trajektnim linijama i posljedice njihove nedostupnosti. Kroz humor i stvarne životne situacije film naglašava važnost prometne povezanosti, ali i snalažljivost, zajedništvo i otpornost otočne zajednice. Koliko trajekt plovi do Visa? Mislim 2,5 sata. Ajme, evo i njih. 2 biglietti, per favore. No boat, valovim. Ti svako malo ne ideš svuda. Ti svako malo nešto vidiš. Bez čao tega. Alo, jutro, Jadrolinija. Excuse me, what? No boat, valovim. A kako sutra mi završi? Opa, moram spavati, A možeš ti sada za posudi? Pa mislim da imamo, moga bi te naučiti, ali nema pomag. A moram, čak. Sud su ove brojke i to. To će za tipka pen. Pino, od mobitela. Go. Hoćeš ti meni posudi ono za vodu i struju? Ma poj za 2-3 dana u Split, mi dokumente i poj natrag u vodu. Pa dobro, evo, sad si čik. Medijsko-baštinska skupina često surađuje sa skupinom Čuvari baštine, koju vodi učiteljica Maja Dumančić, te zajedno sudjeluju u projektima koji promiču višku tradiciju i identitet. U studenom 2025. godine učenici su snimili reportažu Viška regata u sklopu projekta Smihuc na plakuc unutar programa CIMAJ Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Istražili su koliko redovito sudionici viške regate i novopridošli stanovnici Visa poznaju viške riječi, izraze i posebnosti lokalnog dijalekta. Znaš li ti možda što je kacadur? Ne znam. Možda sada saznamo. Citiram i ora citor sta 44% cornju carnjula za večeru. Ovega godišća od 17. do 19.10. održala se još jedna viška regata. Prošetali smo se po Paizu i porazgovorali sa svitom da vidimo koje to viške rici znodu, odnosno neznodu. Dobro večer, znate li što znači patakenjac? Što znači pešnje? Pešnje? Znate možda šta je kacadur? Kacadur. Katadur? Kacadur. Kasadur? Kacadur i osnovne škole, vi su spremni za kacu.
Škinje? Da. Škinja. Školjka neka. Škinja, škure. Ma hudri me Bogu po škinjima. Ako je stih hipohondar? Pirija, kao pržiti. Znate šta znači pirija? Pirija, ova je lijeva, kako se zove, na književnim isto zove. 2 od 16. 4 milijora 474 corno carnjula. Uspjela sam. Svaka čast. Trenutno radi na snimanju dokumentarnog filma Viški velikani, koji je dio istoimenog projekta. Ovogodišnji film posvećen je Jakovu Amerikanu Kljušu, komičkom izumitelju koji je osmislio karbidnu svjetiljku za noćni ribolov na plavu ribu. Zahvaljujući svom izumu i doprinosu zajednici, proglašen je počasnim građaninom Amerike. Znamo da je puno ljudi otišlo iz Komiža u Ameriku, ali što je nadahnulo Jakova da stvori nešto što će ostati? Školstvo i djeca u 19. i samom početku 20. stoljeća. Sio nih i sio, znam da ništa ne znam. Sio nih i sio. Znam da ti ništa ne znaš. Renten verba sequentur. Vlada je predmetom, riječi će dolaziti same o sebe. Renten verba sequentur. Neka bi tako bilo. Ma vukni! Idemo još jednom. Taj mukotrpni posao, kako ribara, a tako i samoga šijavca, koji je morao gotovo po čitave dane, a i čitave noći, kada je vrijeme ribarenja i ribanja, pripremati. Halo, ubrali smo svu borovinu. Tu ko ništa drugo smislit. Pitanje je kako je jedan Jakov Amerikana Kuljiš, ambiciozni mladić tada, ribar, mogao naići ili ne naići na razumijevanje u svojim ambicijama. Jeste čuli da je Jakubina opeta noseća? A pa da čovjeka puta bi muški. A kako ne čerimo? Jo, mislim da ih ima 5. Ako jedno je mlajo. Jednog dana opet oni Jakov tamo nešto palamudi. Cijelo vrijeme se vicio sa životem. A ništa su mi poznati ovi od malo prije. Alaca su neozbiljni. Moća sam malo o bročanima, to je s boljanima. Allah odgremo. Poznata novinarska grupa Bolski reporteri koja okuplja učenike viših razreda osnovne škole Bol je ove školske godine pokazala svoje vještine i znanje u pripremi, snimanju i montaži reportaža te dokumentarnih filmova. Nakon prošlogodišnjeg Oskara izvrsnosti osvojenog na festivalu izvrsnosti u kategoriji najbolji projekt, u rujnu se čak 20 novih učenika pridružilo skupini i mentorici Karli Marinković. Tijekom listopada učenici su sudjelovali na edukativnim radionicama na kojima su usavršili novinske forme, upoznali se s opremom za snimanje i uvježbavali vođenje intervjua. Bidna meštrovica Karla, nus je sva sreća sumo 13. Allah da gremo da vidimo koji su to. Ovo će potrajati.
U prepunoj galeriji Centra za kulturu Bol 23. ožujka učenici su s mentoricom premijerno predstavili dokumentarni film Veliki tjedan u Bolu, na kojem su marljivo radili mjesecima. Film je nastao kao dio projekta Bolske užance unutar programa CIMAJ Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije te je nagrađen Oskarom izvrsnosti. Autorice filma zabilježile su najvažnije običaje korizmenog razdoblja i Velikog tjedna, ostavljajući trajnu uspomenu svim Boljanima. Zbog velikog interesa publike održana je ponovljena projekcija na Veliku srijedu. Bol, čuvar priča, naziv je novog CIMAJ projekta bolskih reportera. Na projektu sudjeluju učenici od 5. do 8. razreda koji uz podršku mentorice Karle Marinković i učiteljice njemačkog jezika Jelene Čubić istražuju povijest, kulturne i prirodne znamenitosti te stare zanate svog mjesta. Poseban naglasak stavlja se na očuvanje lokalne baštine i identiteta Bola. Vidiš kako mi otočani čuvamo kulturnu baštinu. A bolje to nego hoditi u por. Ma ho, nemoj mi ništa govori, danas sam tu kala počupao rat s ocem. Ovo je kuća u kući. Nalazi se u Bolu i zaštićen je spomenik kulture. Kuća je bila skoro gotova, trebali su još... Kroz suradnju s turističkom zajednicom općine Bol i Hrvatskom čitaonicom učenici aktivno promiču kulturnu baštinu svoga mjesta. Kao mali turistički vodiči posjetitelje vode na hrvatskom, ali na engleskom, talijanskom i njemačkom jeziku, postajući pravi ambasadori Bola. Hallo, ich bin Maria. Und ich bin Eva. Wir sind in Bol auf der Insel Brač und wollen euch ein ungewöhnliches Haus zeigen. Das ist das Haus im Haus. Die Einheimischen nennen es Paloz. Das heißt Palast. There is a legend about this monument. The smaller house was Marco's house and it looked like an ordinary house. I capitani hanno sposato 3 donne spagnole e volevano costruire per loro un palazzo. Offrirono a Marco dei soldi per la sua casa, ma Marco ha rifiutato l'offerta. Non voleva vendere la sua casa. Franjo Josip I, austro-ugarski car i kralj, posjetio je Bol 23. travnja 1875. godine u okviru svojeg velikog uskršnjeg putovanja jahtom Miramar duž Jadranske obale. These stairs were built for his visit, so it will be easier for him to reach the market in front of the palace Martinis Marki. Pozdrav svima koliko god vas ima. Vidimo se u sljedećoj emisiji Otočne panorame. A sad slijede bloopersi. Pozdrav! Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje Otočne panorame. Medijsko-baštinska skupina Viški kadrove. Medijsko-baština skupina Viški kadrovi. Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje Otočne panorame. Medijsko-baština skupina... Da mu se dalje dogovoriš i srezat ćemo napraviti. Još jedno... Stani. Aha. 6 i 7 po C. 6-7! Publika, ajmo malo 6-7. 6-7! Bravo, publika. Alo, ovdje je Tonija Šeparović. Danas ćemo izvesti intervju nakon našeg filma. Krenimo. Ovo su behind the scenes, samo da se zna. Ovo je protiv moje volje. Hoćete mahnuti kameru? Da, ovo je behind the scenes našeg intervjua. Šalim. This is a house in house. It is located in Bol and it protects culture heritage.
People of Bol call it Palos. There is a legend about this monument. The smaller house was Marco's house, and it looked like an ordinary house. Some parts of the land around the house belonged to the family Vukovic. In that family, there were 6 priests, 3... Dok Marka nije bilo, braća Vuković počeli su graditi zidove i temelje oko njegove kuće, koju su kasnije odlučili izvaditi. Dok Marka nije bilo, braća Vuković počeli su graditi temelje i zidove oko njegove kuće, koju su kasnije htjeli srušiti i me ne mogu, Marijela mi se zmije tamo iz... Alcune parti del ali sad ne... The captains married 3 Spain women and wanted them to build a big house Paloc. Opet sam rekla. While Marco was gone, the brothers started building around... While Marco was gone, the brothers started building walls around his house, which they planned to destroy later on. Marco heard what was happening and returned to Bol. He tried to plant explosives. Mogu li opet? There are 10 stairs and they represent the 10 commandments. The emperor had a meeting with the Croatian politicians of the time. U ožujku su zajedno s redateljem Karlom Vorihom iz udruge Blank sudjelovali. Medijsko-baštinska skupina često surađuje sa skupinom Čuvari baštine, koju vodi učiteljica Maja Domačić, te zajedno sudjeluju u projektima koji Ti si dobila nuj pojedin! A da nije bilo spuža, ne bi bilo vas, ajde. Bez veze. Ma nećemo ga... Vi samo vi ste babe koje svi komentiraju. Ajmo, idemo, ali glasno, 3-4 sad. Na jako, opet nešto tamo pala munde, igro se sa životem. Vicio se sa životem, to je ko miški. Jeste čuli da je Jakubina opet noseća? Evo da će ovoga puta bi muški. Ako ko načerimo? Ja mislim da ih ima 5. Ako ne da im laju. Co to činiš? Stalno neke... Ovo ide na riječi kašalima. Misio, znam da ništa stop. Tu gledaj. Šta je ono? Rente. Piša! 25. godine. Kada treba... Kako to petica? To je trica. A nema, ovo mora onaj... Mogu ja... Uživajte u našem filmu. Na ideju za film smo došli... Sudjelovanje na sudjelovanje na dječjoj regiji donijelo nam je stvarno veliko i posebno iskustvo. Gdje da ja gledam? Bilo je baš... Ovo izbrišite. E sad. B. Ostane bas troje. Kultra. Znači Juri, Roza i samo ovdje stanete na ovom balkonu. I vas svi, znači kao okrenete se leđima i gledate tamo. Ajmo sad ovu verziju. Na Street Cool Fasi. Kita je tekst. Tu smo bez teksta, ma gdje ga? Trajekt nije vozio 3 puta s Visa. 3 dana. Ne 3 puta. Nikad pade! Hvala novu djecu i mentore, te međusobno Nismo spremni, Matko. Na kojem smjeru vi? Pa prema Juri prođeš pored njega. Kao da ćeš u kameru spremiti. Ne, ti si stajao, on te ulovio, di si ti stajao. Ovdje. Samo da kamera ne gleda u mene. Nema veze, samo ti radiš neki... Koji smije? Dobro, ha. U kameru, idi i skreni kad ti odlučiš da nemaš spremiti. Akcija. Čekajmo ponovno, neka mi kaže kada krene. Pa rekao ti... Akcija. Danas imamo internet. A što je? A da li ko? Ajde, Andreja pitaš. A da on pita. Odakle ste vi? Iz Visa. Iz Visa. A, vi ste Višana, mi Komižani, stari Komižani. Pa to mi snimamo. A meni je tek 16 godina, 8 više 8. Taman.
Čekaj, nemoj bujat sad.